i teren je tako i nastao u biti da ovdje svi, nevezano ko ste i odakle ste, možete uživati, igrati se i to je moj cilj. U savremeno doba mlađi naraštaji slobodno vrijeme provode za telefonima i laptopima, gdje svijet posmatraju kroz društvene mreže. Zbog toga su i sve manje fizički aktivni. Opšte je poznato da je za zdrav razvoj djece i mladih najbolje da borave vani, kao i da se bave nekim sportom, a to će od sutra moći na novom igralištu u naselju Stupine. Izgradnju je finansirao BH reprezentativac u košarci Jusuf Nurkić. Mislio sam napraviti nešto vrlo ozbiljno za djecu da mogu imati bilo kada, ali opet da je neka sigurnost upitna, da mogu doći, da imaju kamere, da imaju ograde i da ljudi jednostavno znaju gdje su. Mladima izgradnja ovog igrališta predstavlja mjesto gdje će se okupljati, naročito u ljetnim mjesecima. Da bi se najprije ovdje igrali, da ne ostanemo kod kući, da više vremena provodimo napolju, da se družimo jedno s drugima. Ovo nama dosta znači za igranje, jer mi ovdje nismo imali nekog stadiona kao terena dobrog da bi ono igrali. I ovo stvarno treba gradu Tuzli zato što bolji su koševi i sve i ima mnogo mladih kao što sam ja na primjer koji žele to da igraju i to je nama najbitnije. Ideja za izgradnju igrališta pokrenuta je prošle godine. Grad Tuzla obezbijedio je zemljište, a u fazi je poboljšanje video nadzora nad igralištem. Meni je drago što će naši najmlađi moći provoditi posebno iz mjesne zajednice Šid selo, jel tako i Stupine ovdje, još kvalitetnije svoje slobodno vrijeme, da se druže, da se razvijaju kao pravi sportisti, kao pravi građani grada Tuzle, Bosne i Hercegovine i čitave ove regije. Osim što su dobili kvalitetan i moderan košarkaški teren, ovakvi potezi su direktna investicija u mlade i njihovom podučavanju pravim vrijednostima, poručeno je ovom prilikom.